niko neće, ja idem za njim. Da niko neće, ja idem za njim. Da niko neće, ja idem za njim. Neću se vratiti nikada, neću se vratiti nikada. Vi ste preda mnom, a svijet je za mnom. Vi ste preda mnom, a svijet je za mnom. Vi ste preda mnom, a svijet je za mnom. Neću se vratiti nikada, neću se vratiti nikada. Uzmite sam svijet, dajte mi Krista. Uzmite sam svijet, dajte mi Krista. Uzmite sam svijet, dajte mi Krista. Neću se vratiti nikada, neću se vratiti nikada. Krist ljubi mene, ja ljubim njega. Krist ljubi mene, ja ljubim njega. Krist ljubi mene, ja ljubim njega. Neću se vratiti nikada, neću se vratiti nikada. Odlučio sam slijediti Krista. Odlučio sam slijediti Krista. Odlučio sam slijediti Krista. Neću se vratiti nikada, neću se vratiti nikada, neću se vratiti nikada. Što ste danas dobili? To sam negdje čula i to mi je ostalo onako kao jedan eliksir. Svako jutro popite Isusovu tabletu K13, Korinčanima 13. To je hvalospjev ljubavi, jer ako u sebi ne održavate ljubav, onda će vam i vjera oslabiti. Evo, svaki dan hvalospjev u ljubavi, uputite svoje srce i Gospodinu zahvalite. Tabor. Ako želiš, dušo, da piješ vodu sa izvora sveta, ako želiš da osjetiš slobodu ptičjega leta, ako si tužna, osamljena ili nevjerni Toma, tad čuj zov iz ovog Božjeg. Čini